Glava 33. Opet mi dođe riječ Gospodnja govoreći: Sine čovječi, govori sinovima naroda svojega i kaži im: Kad pustim na koju zemlju mač, ako narod one zemlje uzme koga između sebe i postave ga sebi za stražara, i on, vidjevši mač gdje ide na zemlju, zatrubi u trubu i opomene narod, ako se ko, čuvši trubu, ne uzme na um i mač došavši pogubi ga, krv će njegova biti na njegovoj glavi. Jer ču glas trubni i ne uze se na um, krv će njegova biti na njemu. Da se uze na um, sačuvao bi dušu svoju. Ako li stražar, vidjevši mač gdje ide, ne zatrubi u trubu i narod ne bude opomenut, a mač došav pogubi koga između njih, taj će poginuti za svoje bezakonje, ali ću krv njegovu iskati iz ruke stražareve. I tebe, sine čovječi, tebe postavih stražarem domu Izraelovu. Slušaj, dakle, riječ iz mojih usta i opominji ih od mene. Kad rečem bezbožniku, bezbožniče, poginućeš, a ti ne progovoriš i ne opomeneš bezbožnika da se prođe puta svojega, taj će bezbožnik poginuti za svoje bezakonje, ali ću krv njegovu iskati iz tvoje ruke. Ako li ti opomeneš bezbožnika da se vrati sa svoga puta, a on se ne vrati sa svoga puta, on će poginuti za svoje bezakonje, a ti ćeš sačuvati dušu svoju. Zato ti, sine čovječi, reci domu Izraelovu, vi govorite ovako i kažete: prijestupi naši i grijesi naši na nama su, i s njih propadamo. Kako bismo živjeli? Reci im: tako bio ja živ, govori Gospod, Gospod, nije mi milo da umre bezbožnik, nego da se vrati bezbožnik sa svoga puta i bude živ. Vratite se sa zlih putova svojih, jer zašto da mrete, dome Izraelov? Zato ti, sine čovječi, reci sinovima naroda svojega: pravednoga neće izbaviti pravda njegova kad zgriješi, i bezbožnik neće propasti sa bezbožnosti svoje kad se vrati od bezbožnosti svoje, kao što pravednik ne može s nje živjeti kad zgriješi. Kad rečem pravedniku da će doista živjeti, a on se pouzda u pravdu svoju pa učini nepravdu, od sve pravde njegove ništa se neće spomenuti, nego će poginuti s nepravde svoje koju učini. A kad rečem bezbožniku, doista ćeš poginuti, a on se obrati od grijeha svojega i stane činiti sud i pravdu, i vrati bezbožnik zalog, i vrati što je oteo, i stane hodati po uredbama životnim, ne čineći bezakonja, doista će biti živ, neće umrijeti. Od svih grijeha što je zgriješio, ništa mu se neće spomenuti, činio je sud i pravdu, doista će živ biti. A sinovi naroda tvojega govore: nije prav put Gospodnji, a njegov put nije prav. Kad se pravednik odvrati od pravde svoje i učini nepravdu, poginuće stoga. A kad se bezbožnik odvrati od svoje bezbožnosti i učini sud i pravdu, on će živ biti stoga. A vi govorite: nije prav put Gospodnji. Sudit ću vam, dome Izraelov, svakome po putovima njegovim. A 12. godine robovanja našega, 10. mjeseca, 5. dana, dođe k meni jedan koji uteče iz Jeruzalema i reče: uze se grad. A ruka Gospodnja dođe nadame uveče prije nego dođe onaj što uteče, i otvori mi usta dokle onaj dođe k meni ujutro. Otvoriše mi se usta, te više ne mučah. I dođe mi riječ Gospodnja govoreći: sine čovječi, koji žive u onim pustolinama u zemlji Izraelovoj govore i kažu: Abram bijaše jedan i naslijedi ovu zemlju, a nas je mnogo, nama je data ova zemlja u nasljedstvo. Zato im reci: ovako veli Gospod, Gospod, jedete s krvlju i oči svoje podižete ka gadnim bogovima svojim i krv proljevate i hoćete da naslijedite zemlju. Opirete se na mač svoj, činite gadove i skvrnite svaki ženu bližnjega svojega i hoćete da naslijedite zemlju? Ovako im reci: ovako veli Gospod, Gospod, tako ja živ bio, koji su u pustolinama pašće od mača, i koji je u polju, zvijerima ću ga dati da ga izjedu, a koji su po gradovima i po pećinama, od pomora će pomrijeti.
tako ću sasvim opustiti tu zemlju i nestaće ponosa sile njezine i opustjeće gore Izraelove da neće niko prolaziti. I oni će poznati da sam ja, Gospod, kad zemlju sasvim opustim za sve gadove njihove što činiše. A o tebi, sine čovječji, sinovi naroda tvojega kazuju o tebi uza zidove i na vratima kućnim i govore jedan drugome, svaki bratu svojemu i vele. Hodite i čujte kaka riječ dođe od Gospoda. I dolaze k tebi kao kad se narod skuplja i narod moj sjeda pred tobom i sluša riječi tvoje, ali ih ne izvršuje. U ustima su im ljupke, a srce njihovo ide za svojim lakomstvom. I gle, ti si im kao ljupka pjesma, kao čovjek lijepa glasa i koji dobro svira. Slušaju riječi tvoje, ali ih ne izvršuju. Ali kad to dođe, a evo ide, onda će poznati da je bio prorok među njima.